Poštovani predsjedniče Vlade Republike Hrvatske, poštovane gospođe i gospodo ministri, poštovani gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane gospođe i gospodo veleposlanici, generalni konzuli, otpremnici poslova, poštovane ekscelencije, članovi diplomatskog zbora akreditirani u Republici Hrvatskoj, poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji. Veliko mi je zadovoljstvo i čast pozdraviti sve vas povodom konferencije veleposlanika i generalnih konzula Republike Hrvatske. Ova konferencija nije prva takve vrste, ali je prvi puta da uz predsjednicu Republike Hrvatske, predsjednika Hrvatskog sabora i predsjednika Vlade, aktivno u ovoj konferenciji sudjeluju i ostali članovi Vlade i predstavnici drugih institucija. U ovom trenutku suočeni smo sa sve složenijim i multidimenzionalnim izazovima globalno, u Europi i u bližem susjedstvu. Izazovi kao što su Brexit, migracije, sigurnosne prijetnje ne poznaju granice, te zahtijevaju od svih nas nova promišljenja, nove reakcije, ali otvaraju i nove mogućnosti. Kako se s time nositi u vanjsko-političkom planu? Tijekom ove dvodnevne konferencije od koje smo zapravo odradili prvi dan, ja bih se sada zahvalila članovima Vlade i drugih institucija koji su sudjelovali, smo imali priliku iz prve ruke zapravo podijeliti ono što mislimo da je prioritet hrvatske vanjske i europske politike i kako u ovim novim okolnostima koje su složenija možda nego ikad za Hrvatsku prije, djelovati u raznim područjima. A razgovarali smo o sigurnosnim pitanjima, o kulturi, o obrazovanju, o gospodarstvu u raznim aspektima, pa i u financijskom i naravno turističkom, ali isto tako i odnosima sa Hrvatima izvan Republike Hrvatske. Koristim ovu priliku i time bih željela zapravo završiti ovaj pozdravni govor, priliku svim našim kolegama, veleposlanicima, generalnim konzulima, ali i predstavnicima diplomatskog zbora u Republici Hrvatskoj na doprinosu u produbljavanju razumijevanja i unapređenju suradnje između naših država i organizacija i Republike Hrvatske. Nadam se da ćete večeras u ovom predivnom prostoru koji je otvorio predsjednik Vlade za ovakva događanja, uživati i zapravo imamo evo sreću i da je ovako lijepo vrijeme. Nadam se da će vam biti ugodno. Hvala vam lijepo.